vaše mjesta. Hvala vam puno na razumijevanju. Muzej prve razine za prirodoslovlje u Republici Hrvatskoj, jedan od najznačajnijih u državi, a osnivač mu je grad Zagreb. Nakon više od 3 godine intenzivnih radova i investicije od 31,6 milijuna eura, napravljena je potpuna obnova i dogradnja povijesne palače Amadeu, a muzejski prostori moderno su opremljeni kako bi na suvremen i atraktivan način promicali bogatu hrvatsku kulturu i prirodnu baštinu. Dame i gospodo, kolegice i kolege, uvaženi gosti, predstavnici medija, srdačno vas pozdravljam u ime svih djelatnika Hrvatskog prirodoslovnog muzeja i u svoje osobno ime, evo, na svečanom otvorenju Hrvatskog prirodoslovnog muzeja. Naime, jako sam uzbuđena i sretna što danas stojim pred vama u ime brojnih generacija hrvatskih prirodoslovaca koji su desetljećima sanjali ovaj dan koji će u povijesti hrvatskog prirodoslovlja i kulture biti upisan zlatnim slovima, dan kada svečano Hrvatskoj i Zagrebačkoj, ali i inozemnoj publici otvaramo vrata novog suvremenog prirodoslovnog muzeja. Poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, gospodine Andreju Plenkoviću, uvaženi izaslaniče predsjednik Hrvatskog sabora, gospodine Marko Paviću, cijeni potpredsjedniče Vlade i ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, gospodine Branko Bačiću, poštovana ministrica kulture i medija, gospođa Obuljen Koržinek, uvaženi ravnatelj SAFA, gospodine Dragan Jeliću, te naš domaćin, odnosno cijenjena ravnateljica Hrvatskog prirodoslovnog muzeja, gospođa Vlaković. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, evo doista mi je iznimno čast, a mogu reći i olakšanje, što vas mogu pozdraviti nakon završetka obnove, cjelovite obnove Hrvatskog prirodoslovnog muzeja na Gornjem gradu. Kao što ste čuli, Hrvatski prirodoslovni muzej, iako je Hrvatski prirodoslovni muzej, je gradska ustanova i doista smo ponosni kao grad Zagreb da imamo ovakav muzej u gradu Zagrebu i još da smo njegov osnivač, jer on nije samo bitan za grad Zagreb, nego doista za cijelu Hrvatsku. On ima nacionalnu važnost i ja vjerujem da u ovom stalnom novom postavu koji ovdje možete vidjeti nakon ovog otvorenja, vjerujem da neće biti te škole u Hrvatskoj koja neće prije ili kasnije doći obići ovaj Hrvatski prirodoslovni muzej u ovom novom postavu. Da su Klovićevi dvori završili obnovu, da nisu prestali raditi, da smo u fazi ogromne transformacije Hrvatskog povijesnog muzeja, ne samo palače Vojković, Oršić, Kulmer i Rauf, već i bivše zgrade Državnog hidrometeorološkog zavoda, koja će sada biti na dispoziciji povijesnog muzeja i dati mu jednu sasvim novu i veću dimenziju. Ovdje u prirodoslovnom muzeju. Ovaj novi postav je poseban trenutak i za vas. Znam koliko ste na tome radili, koliko ste se trudili za cijelu muzejsku zajednicu. Vi ste čuvar podataka o građi prirodoslovne naravi i interpretator prirodne povijesti našega podneblja, a siguran sam da će brojni posjetitelji, osobito mladi, uživati posjetima Gornjem gradu, a da ćemo uz sve ono što daje muzej u prirodoslovnom pogledu nastaviti i tradicionalne
tradicionalnu organizaciju brojnih kulturnih događaja. Došli smo evo sad prije par dana iz Amerike, bili smo u San Pedro. Moram spomenuti da sam se odmah sjetio predstave teatra Amadeo po knjizi gospodina Božanića i u režiji gospodina Carića, mog Varanina, u sjeni Green Hilla. Branko zna kako su to lijepo izveli na sceni teatra Amadeo prije 25-30 godina. Njih dvojica, pa smo to malo spominjali s našim iseljenicima, bilo im je drago, ali nisam znao da ću tako brzo doći ovdje i otvoriti obnovljeni muzej. Hvala vam lijepa i proglašavam novi postav prirodoslovnog muzeja otvoren. Čestitke. Thank you.